veze garderobe muškaraca, da li je islamski da se nose majice do struka, kukova, a stidno mjesto, zadnjica sa većinom ocrta, zar nema i za njih neki propis široko kao za žene? Čuli ste primjedbu. Znači, ja mislim da je jasno. Ovo je pitanje i u njemu je sadržana jedna kritika i odgovor. Tri u jednom. Znači, odjeća jeste za žene široka, ali nije za muškarce tijesna. To niko nije kazao. I vjerujte da ponekad ovaj čovjek stane iza muškarca da klanja i onda promijeniš mjesto u džamiji. Znači, da je to... Hajr je što je došao, Allah te nagradio što je došao, to je super. Ali da možeš sebe vidjeti, da te neko može uslikati pa ti pokazati kako izgledaš, možda bi sam sebe prepao. Možda bi rekao, odakle ovaj zaluta u džamiju. Tako da je muškarci mora praći pazno svoje odjeće. Isto tako. Za žene jeste, tu je propis stroži, tiče žene svakako, međutim, nije muškarcima isto tako dozvoljeno da oblače, znači odjeću koja će ocrtavati njihove, znači, stidne dijelove.